Ja ne bih previše duljio o Ivici, mislim da će Ivica više nešto reći o svom poslu i onome što radi, a riječ bi svakako prepustio njemu samo. Ivice, izvolite. Hvala Gorane. Sam ja radio ovo, naravno, to sve radim u zadnji čas. A su mi da napravimo malo duže predavanje, pa ja što prije počeo da što prije završim. Ništa da nisam da možemo. Iako se prezentacija zove malo ovaj pogled na sunce, prvo ćemo proći kroz jedan dio uvoda koji uopće nema veze sa ovim, barem će se tako činiti u početku. Evo, krenut ćemo prvo sa slikom kako zvezdano nebo izgleda večeras iznad Valpova, gledajući na istok, negdje danas oko 22:30. Može se vidjeti par sjajnih zvijezda, recimo, mnogi među vama, ja mislim da već prepoznali ljetni trokut. Ako ljeto ide tako i na nebu ima zvijezde, to se zove ljetni trokut, znači gleda jedni trokut. Sa sela, nekog, ako se malo maknemo iz grada, to već malo bolje izgleda, čak se možda i nazire mliječni put. Ako se još malo udaljite negdje planinu, odete na Papuk, onda neko puno ljepše izgleda. Mliječni put je prekrasan, vidite ga, se vidite. Ljetni trokut je jako očin i mora zvijezda. To je ono što gubimo s ovim svjetličnim zagađenjem, mora sam malo baciti i te teme. Da bi bolje se snašli na nebu, astronomi koriste zvijezde. Znači, povezuju od zvijezde sa određenim linijama u oblike, da tako imamo Labuj, Viru, Borova i slično. Ovo je ono poznato nebo koje promatramo. Mi astronomi, barem svaku vedru noć, barem se trudimo i to volimo. Možeš reći. Ta slika je zapravo samo mali dio onoga što nam svemir šalje. Dakle, vidimo svjetla koji je vrlo mali dio zračenja koje nam stiže iz svemira. Dakle, imamo od radiovalova, preko mikrovalova, infracrvenog zračenja, a u stvari často koje znate po sunčanju, rengenski zrak, pa i gama zraka. Sad, to zračenje se razlikuje, zapravo sve to isto zračenje, tako zvano elektromagnetsko zračenje. Ali koja je razlika onda između infracrvenog zračenja i, recimo, gama zraka? U valnoj duljini ili frekvenciji ili energiji zračenja. Tako vidimo da gama zrake imaju vrlo visoke frekvencije, a time i vrlo visoke energije. Kako idemo prema radiospektru, tako su valne duljine, frekvencije, valne duljine su duže, frekvencije su manje i energija je sve manje. Ovdje možete vidjeti usporedu kolika je valna duljina takvih zračenja. Znači to zračenje možemo shvatiti kao neke valove. Recimo kao valove na vodi. Pa onda radio zračenje koje koristimo za slušanje radio stanica za prenos takvih signala. To je čak veličine do nekoliko stotina metara može biti. Pa je to, možete te valove usporediti sa zgradama. Onda u mikrovalnom zračenju valna duljina je veličine čovjeka. Kako idemo prema kraćim valnim duljinama, znači, recimo, vidljivo zračenje je negdje na veličini ljudske stanice. I što idemo prema kraćim, to je kraća valna duljina i veća energija. A veća energija može se prenijeti kao i veća temperatura. A tako ovo zračenje dolazi od nekih hladnih objekata, znam da je nekakve veliki, otprilike 200 stupnjeva Celzija. Pa kako idemo dalje, onda idemo prema većim temperaturama. Znači, jako topli izvori šalju jako zračenje velike energije i tipa gama zračenja.
Evo, imamo sad primjer ovdje slika koje su napravljene u vidljivom spektru, dijelu spektra. Pa imamo ovdje više prizore vidljivog dijelu spektra. Recimo, u infracrvenom zračenju imamo, evo možda će se neko prepoznati u vidite da su slike izgledaju nešto drugčije nego što smo normalno navikli. Pa, na primjer, infracrveno zapravo označava toplinsko zračenje. Pa ovdje vidite gdje je najviše čovjek zračan na licu, na glavi, to primjer najviše izlazi. A ovo je snimka znači, prirode koja je dobivana infracrveno, malo je drugčije nego standardna slika, jer infracrveno zračenje se odbija jako lišće i zato dobivamo svjetlo tonove, što je infrazeleno. Može dalje. Evo je tipično primjer u rengenskom zračenju koje je puno veće energije od vidljivog, pa može proći kroz ljudsko tijelo. Imamo neke primjere da vidljive panker ili dalje. Dobro? Sad vratimo se nazad na pravonoćno nebo iznad Valpova. Ovako smo ostavili sliku, mliječni put, ljetni troput. Da nam bude lakše, označit ćemo se zvijezde, da možemo pratiti što se događa dalje. Sad se upitajmo kako bi nam nebo izgledalo da imamo oči detektore neke koji mogu vidjeti u raznim dijelovima spektra. Ovo je i dalje vidljivo zračenje, ali kad bi imali puno osjetljivije oči, znači onda bi mliječni put bio još prekrasan. Vidjeli puno zvijezda ovdje, vidjeli bi neke oblake prašine, crno, to su naše galaksije. Znači oni nam zaklanjaju zračenje do drugih zvijezda. Kad bi uzeli samo jednu nijansu crvene boje, iz crvene, i samo u njemu mogli gledati, kad bi imali oči osjetiti samo na jednu boju, jednu nijansu crvene, ovako bi nam ne bilo. Dakle, zvijezda praktički više nema. Nema u liri više vege, ovo je labor, ali vidimo neke oblake. Ti oblaci zapravo predstavljaju zračenje vodika. Vodika koji je topao, koji je zagrijan od okolnih zvijezda. I on zrači baš u toj jednoj nijansi crvene i tako da se lako može detektirati. Ako se udaljimo malo u infracrveni, znači u toplinski dio, vidimo da tu neke zvijezde opet zrače. Ali ako možemo primijetiti da ovdje više crne linije od prašine nema. Kako to? Od prašine zagrijana, ona isto zagrijana u okolnom svijetu i u infracrvenom ona zrači, u infracrvenom dijelu spektra. Tako da u infracrvenom mi možemo vidjeti kroz prašinu dalje i drugi dijel. Tako da nam ovo je usporedba da se optička. Znači, može. Može. Da se vidi razlika infracrvenog i optičkog. Kako nam detektori u jednom dijelu spektra omogućavaju sasvim novi pogled u neke inače nedostupne dijelove. Idemo još dalje. Još dalje infracrveno zračenje, to znači u hladnije stvari, hladnije materije u svemiru. Onda počnemo pomalo vidjeti oblake vodika, a zvijezde polako nestaje, zato što su zvijezde tople, one zrače više u vidljivom području spektra, nešto malo u ovome, ali vrlo malo, a ovdje zračati hladnih oblaka iz glavnog vodika. Idemo još dalje, još su hladnije. Tu je već oblaci i prašina dominiraju kompletno sliku. Oni je dakle u mikrovalnom djelstvu. Odimo u najhladnije dijelove, šta svemir može pokazati radio zračenje. Tu se vidi onaj osnovni gradivni element svemira, to je vodik, hladni vodik, on je na
temperaturi daleko ispod nule, praktički na apsolutno nule. To su ti oblaci neutralnog vodika. Ako odemo na drugu stranu, u visoke energije, onda ponovno izgleda tu i tamo nešto koje ima, ali ono zanimljivo što vidimo neka svijetla područja ovako kao oblaci. Ovo je ostatak supernove. Supernova je zvijezda koja undula. I to je jedna vrlo snažna eksplozija koja daje vrlo energetske čestice i energetsko zračenje. I to je to što mi detektiramo u renginskom zračenju. Ili ako idemo u gama zračenje, tu detektiramo jako snažne procese, poput pulsara, crnih rupa, njihove rotiranja, tvar, ruži, oko crne rupe upada, jako se grije. To su temperature u milijunima stupnjeva. Sad, kako sunce izgleda u raznim dijelovima spektra? Mi ga obično doživljavamo kao žuto ili bijelo ili crveno na zalasku. Ovo je tipična slika sunca kako se vidi kroz teleskop. Golim okom kroz teleskop, koji je jedan filter da ne spalimo oči. U ultra ljubičastom spektru izgleda već nešto drugčije, jer se tu nalazi neko drugčije područje na suncu. Još dalje u rengensko područje vidimo dakle ona mjesta na suncu koja su najtoplija, koje imaju najviše energije u sebi. I to su tu takozvana aktivna područja na suncu. Ovdje vidimo sliku u radiospektru, to su dakle hladna područja na suncu. Sad teško reći šta je hladno na suncu, sunce samo po sebi vruće. Ali čak i u radiospektru ima neki dijelova koji emitiraju. Ovdje još imamo infracrveno u mikrovalu i u onoj liniji nijansi crvene što smo rekli u kojoj zrači vodika. Evo, kako izgleda sunce baš u mikrovalnom dijelu spektra? Ništa zanimljivo. Jel primjećujete da je nešto sa slikom baš nije u redu u odnosu na ostalo? Malo je vrtno, jel da? Rezolucija je loša. Zašto? Ne sam to reći. Dakle, vratimo se nazad na spektar i zračenja razna koja imamo od radija do jasnoća ili razlučivanja same slike ovisi o toj valnoj duljini ili o svjetlosti u kojoj snimamo. Tako za ove duge valove nam treba veliki detektor da bi mogli dobiti dobru rezoluciju. Manje valne duljine, dovoljan je manji detektor da možemo dobiti veću rezoluciju. Da tako mi u optičkom dijelu, kad promatramo sa običnim malim teleskopom, imamo jednaku rezoluciju ogroman radioteleskop od 50-100 metara. A to je sve samo posljedica različitog zračenja. Kako onda možemo riješiti taj problem u ovom radio dijelu spektra? Kako dobiti onda sliku dovoljno oštru u drugim dijelovima spektra, u drugim zračenjima? To je lukavstvo. Možemo koristiti više manjih antena, rasporediti ih u nekom obliku i onda sintetizirati sliku sa svih antena kao da smo imali jedan veliki, ogromni teleskop. Znači, jedan veliki teleskop od kilometar je tehnički teško izgledati, je vrlo nemoguće napraviti. Zato koristimo puno malih antena i međusobno spajamo signale svakog teleskopa sa svakim i iz toga generiramo sliku. Kao da je jedan veliki teleskop bio ovog planeta. Ovo je inače vrlo veliki niz u Meksiku. Dakle, evo kako to šematski čisto radi.
ako imamo dva teleskopa, oni promatraju isti objekt i onda se ti signali spajaju i nastaje slika kao da je jedan veliki teleskop. Konačno da dođemo u pitanje šta je uopće ALMA. Zato što ime kaže, astronomija kao i sve ostale, pune kratica, tako. ALMA znači Atacama Large Millimeter Subdelineated Array. To bi značilo veliki niz antena u pustinji Atacama u milimetarskom spektralnom području. Što je to? To je trenutno najveći astronomski projekt u izgradnju u svijetu. Pošto mislim nekakvih 4 milijardi eura. To je partnerstvo između ESO koja je evropska organizacija, puno država, ne cijela evropska zajednica, ali dobar dio njih. NRAO je američki dio, NAO je istočno-azijski dio i Čile gdje je taj teleskop smješten. Znači to je globalna operacija. Preskupo je da je iko to sam radi. Taj sustav se sastoji 50 12-metarskih antena, 12 7-metarskih antena, koji sve skupa rade kao jedan veliki teleskop, jedan veliki sustav. Te antene su strašne, to je nešto najpreciznije što sad što je izgrađeno. Imaju pozicioniranje enormno precizno. To je 1 put na sekundu, to je jedna vrlo mali dio mjeseca, oni mogu pozicionirati sve nevjerovatno precizno. Osjetljivost im je puno veća od svih postojećih antena do sad što su izgrađene. I tako dalje, da ne pričamo mehaničke sve karakteristike koje moraju imati, jer se nalaze u pustinji Atacama na 5000 metara nadmorske visine. Zato moraju podnositi strašne uvjete i još u toku rada kroz godinu one se premještaju. Ne znam da se vidi tamo. Evo vidi se ovu vodu koji služi za premještanje. Dakle, oni se raspoređuju u razne konfiguracije. Imamo ovih 50 nešto antena, imamo ovdje jedan podskup malih antena, koji se zove kompaktni niz, zato što su sve blizu. Zašto je to tako? Da bi se mogla rekonstruirati slika sa rezolucijom koja se žele. Onda se antene raspoređuju na udaljenost od kilometar, 2, 3 ili 16, maksimalno 16 km. Znači odavde do, zamislite da ste od Valpova do Josipovca, imate veliko polje na kojem možete raspoređivati 60 antena. I to se radi stvarno svake godine nekoliko puta mijenja konfiguracije. Vidite ova područja, padove na koje smještaju antene, ona nisu bez veze postavljene. Točno se zna zašto je koja antena na kojem mjestu, zato da bi se mogla dobiti najbolja slika. Ovdje imate jednu antenu i primjer njena može brzo pomicati. Ovdje ona snima sunce i to cijelo sunce. Naime, antene su toliko precizne da ona ne može snimiti od jednog cijelo sunce, tek jedan mali dio sunca. Da bi snimala cijelo sunce, ona mora ići nekoliko pikova na zajedno. I to napravi zapravo manje od minuta. To je antena od 12 metara. Zamislite to da se ovako ugleda, nekoliko tona. Zašto se koriste te razne konfiguracije? Dakle, ako imate postavite antene na 16 km, onda dobijete jako visoko razlučivanje, dobijete fine detalje nekog objekta koji promatrate na nebu. Ali ne dobijete onu širu sliku, ne dobijete one oblake apelsina. Onda skupite antenu malo, pa dobijete slabiju rezoluciju, ali vidite ove veće objekte. Pa skupite još antene
još više na manju površinu, onda nemate uopće fino razlučivanje, ali vidite one najveće objekte. I onda kad sve te slike skupite, dobijete onu pravu sliku, koju bi dobili da imate jedan ogromni teleskop. Znači, koristi se ono malo trikovi da bi se uspjelo simulirati jedan 16 km teleskop. Evo, salom, po prvi put smo dobili ogromnu razlučivost u tom dijelu spektra. To je čak i u optičkom dijelu spektra je ovo nevjerovatno. Na primjer, u optičkom dijelu spektra sa Zemlje je razlučivost oko 0,01 u sekundu, tako nešto. Alma u mikrovalnom spektru ide još dalje. Ima vrlo veliku spektralnu različitost. To znači da između možda jako fino frekvencije različivati jedna kraj druge. Ima vrlo veliku vremensku različitost, što znači da može dinamičke objekte jako dobro promatrati vrlo brze pojave. Ima, što sam je spomenuo, izuzetno osjetljivost. Ima prijemnike koji su hlađeni na tek par stupnjeva iznad apsolutno nula. Ima jako širok raspon frekvencija pokriva mikrovalni dio, čak do radio područja do skoro kada ulazi u infracrveni dio. Evo kako izgleda ta struktura uopće, koje sve unutar tog projekta. Zato imamo Istočnu Aziju, imamo Sjevernu Ameriku i Europu. Sve je to smješano ovdje u sjevernom dijelu Čilea, u Londonu. Znanstvenici ne idu tamo da vrše promatranje, sve se vrši na daljinu. Imaju znanstvenici koji su zaduženi na licu mjesta, a vi pišete projekte, napišete što želite promatrati s kojim postavkama i oni, ako je projekt primjen, izvrše to i šalju gotove rezultate u jedan od ovih centara. A vi onda dalje, svaki centar ima svoje podcentre, kao evropski ovdje, koji dalje distribuiraju podatke znanstvenicima koji su ih tražili. Znači, vrlo kompleksna struktura. Na samom objektu tamo, osim antena na 5000 metara, ima na 3500 metara jedan velik kompleks u kojem su računala potrebne da bi odradili sve proračune među antenama, da bi sintetizirali sliku. To tako da je računalo korelator, jedno od trenutno najjačih računala na svijetu. A mora raditi na 3500 metara u, znači, klimatizacija sve mora biti jako dobro riješeno. Imaju naravno i prostorije, još se izgrađuju za znanstvenike koji su tamo. Imaju bazu u Santiago, leti se iz Santiago avionom gore da se vozi autobusom jedan dio do nekog mjesta San Pedro, pa onda još ide jedan most a na 5000 metara idu samo oni koji su prošli kompletne zdravstvene preglede, jer je vrlo rijedak zrak. Čak ovi radnici koji često rade gore su sa maskama za kisik. Zašto Čile? Zašto ne sad kod nas, recimo? Ajmo ovako. Problem je zašto ne 5000 metara, zašto pustinja? Problem je u ovom ovdje. Naime, malo sam vas slagao u onom uvodnom dijelu kad sam rekao da kad bi imali oči osjetljive na rentgenski dio, na vama zraka i na crvene, da bi vidjeli nebo onako. Ne bi vidjeli. Onako bi vidjeli kad bi se makli iznad atmosfere. Sva sreća, atmosfera nas štiti od takvih zračenja, da nas ne štiti, nas ne bilo je. Međutim, atmosfera propušta vidljivi dio spektra, pa ga zato i vidimo na sunce i zvijezde. I ima jedan dio koji propušta u radio dijelu spektra. Ostalo, ona nas štiti od ostalog zračenja. Ovo je Alma promatra. To je ovdje negdje. Sad vidite, tu ima kao malo propušta, ali ne puno. Ovo je kriv za blokiranje voda. Vodena para u atmosferi, dakle ovo opcije.
da bi se maklo od vodene pare, ide se na suha i što više mjesta. Zato pustinje, zato Čile, zato 5000 metara. Kako to da voda ovo? Naime, baš stvar je slično, isti princip kao kod mikrovalne domaće. Dakle, mikrovalovi taman pogode frekvenciju pitanju molekule vode i onda zagrijavaju tako mikrovalno, ona zagrijava zapravo vodu koja ručak ili što reći. A u ovom slučaju voda apsorbira zračenje koje mi želimo dobiti, pa se moramo ići iznad voda. Konačno da vidimo i neke prve rezultate. Naime, Alma je počela sa radom na 2011. ali tek sa nekoliko antena. I još sad je u izgradnji. Ono što ide po ciklusima zove se faza 1, faza 2, faza 3. Sad ide faza 3 i 40 antena je aktivno. Tek iduće godine još neće biti sve, mislim da par antena još će. Hvala. Izgrađivat će se, ali planirano je da radi negdje do 2030. A i oni te skuplje projekte da bi samo stao, vjerojatno će još godinu ljudi. Evo, prvi rezultati su u Bulji. Snimali smo zapravo formiranje novog planetarnog sustava oko druge zvijezde. To do sad nismo vidjeli. To je sa strašnom rezolucijom. Dakle, ovo je, ne mogu čak ni usporediti ono da gledamo, ne znam, jedan novčić na mjesecu, to je otprilike ta rezolucija. Da možemo snimiti jedan novčić na mjesecu. E sad. Alma u biti je razvijena za istraživanje hladnog svemira, dakle, u naturalnom području, a to su rani svemir, galaksije, međuplanetarna stvar i tako dalje. Kako može se koristiti za promatranje sunca? Toplo i zračno, puno više voda. Prvo, zašto uopće koristiti tamo za opažanje sunca? Prvo, zato što malo toga znamo o suncu. A drugo, zato što Alma, kao i svi instrumenti, ima jedan dio prazna polja, kad se ne mogu koristiti za opažanje. Naprimjer, u tokom ljeta u Čileu, to je kod nas je zima, negdje oko Božića, i čak u Atakami ima dosta vodene pare. I onda opažanja da svemira i tih objekata nisu baš pouzdane. I onda teleskop stoji, tako teleskop nema smisla da stoji. Pa su se sjetili, mogli bi ga iskoristiti za nešto drugo, zašto ne za sunce. Jer to nam nije toliko bitno, ta sadržaj vodene pare, jer je sunce dosta srednje. Ali sunce je dosta i toplo. Šta onda Alma može opažati na suncu kada je ona prilagođena za hladno? Zapravo se zaključilo da je ona odlična za opažanje jednog dijela sunčeve atmosfere koja se zove kromosfera. To je jedan ovako mali dio koji vidite da ima nešto manju temperaturu, nekje 4000 stupnjeva Celzija, za razliku od ostalih dijelova. Pa, šta još možemo prenapiti? Razne procese koje astronomi još ne znaju objasniti, dobili smo neka zračenja u radiospektru, detektiraju u nas, a ne znamo objasniti njihov uzrok. A možda sa Almom mi dobili novi uvid te procese i konačno objasnili zašto se događa. Također, ne znamo ni o strukturi i dinamiku tog dijela atmosfere, kromosfere, koja, kako smo vidjeli prethodno, je najhladniji dio. Znači, ispod je toplije i iznad je toplije. Kako je to moguće? Kako se događa prenos energije iz jednog područja i drugog? Zašto je korona uopće toplija? Zašto nije sve na hladnije? Tako dalje i tako dalje. Znači, ima puno pitanja, da nam Alma o tome može pomoći.
također struktura prominencije. Što su prominencije? Tu su one, znači, plazma ili taj usijani plin koji možemo vidjeti ovako na ruku sunca, što možemo zvati baklje, prominencije ili protuberacije, a na suncu se vidi ovako kao tamno, to je jedno te isto, samo što se ovdje vidi kao tamne trake, na ruku se vidi kao sfere. A ovako kad su tamne, se zovu filamenti. Vjerovatno ima još mnogo toga, možda i neke stvari koje uopće ne znamo da ćemo otkriti u tom dijelu slike. Mi smo mogli opažiti, mi smo imali tako dobar teleskop za to. Sad, zašto? Naravno, sunce je presjajno. Sad, očito treba poseban tretman, nije kao ostali izvori poput zvijezda, sija. To su sve praktički mirni objekti koji su na nebu svako večer na istoj poziciji. I onda ih je lako opažati u satima, kako treba. Kod sunce je vrlo dinamično. Sve pojave se jako brzo odvijaju. I zato, između ostalog, treba prilagoditi taj teleskop da bi se moglo snimiti promatrati sunce. Najviše zato što je sunce jako sjajan izvor. Ako usmjerite antenu direktno sunce, to je veliki, znači 12 metarski tanjir koji fokusira svo zračenje sunca u jednu točku, gdje je detektor. Detektor koji je hlađen na vrlo malu temperaturu. Događalo se ne na ovim, nego na prethodnim teleskopima da se to radili da su spalili detektorski trener. Alma ima antene izgrađene tako da površina antene je napravljena tako da ima male deformacije, tako da u toplinskom i vidljivom dijelu spektra rastršuje zračenje. Tako da toplina uopće ne dolazi u samom detektoru. Međutim, to nije dovoljno. Sunce i dalje presjajno, pa su radili atenuatore. Dakle, radili su neki filter koji se ovako stavi na antenu i da smanji kao nešto sunčani novčane, recimo. Međutim, pokazalo se da ti filteri nisu baš bili uspješni, prvo što su mehanički, pa unose vibracije, a i u samo zračenje mijenjaju same karakteristike zračenja, pa je teško na kraju dobiti rezultat onaj pravi, unositi pogled. Kad su se onda razmišljali i došli do nekih drugih načina, kako ćemo možda još rade na tom kako prilagoditi antene za promatranje sunca. Sad, naravno, za to je zadužen za prilagodbu tih antena za opažanje sunca je međunarodni tim stručnjaka od Japana, Amerike i Evrope. Ovdje vidite jednu ekipu koja je bila gore za Božić prošle godine, nešto prije Božića. Čak je bilo i Hrvata tu. Pa ćemo vidjeti što su oni radili. Oni su odradili prva testna snimanja. Znači, ovo što vidite su prve slike sunca dobivene tim teleskopima. To još zapravo ne bi smije prikazivati, jer imamo obvezu kao prije objavljivanja niko ne smije dati u javnost ove slike. Ali svi radimo tu prezentaciju, sam tako ja. Nemojte me odati. Da. Ovo je zapravo prva slika sunca dobivena samo s jednom antenom u onom modu kao što ste vidjeli u filmu, da je išla ovo desno i radila mozaik. I onda su to usporedili sa slikom sunca koju smo dobili u onom crvenom spektru, što sam rekao, samo onaj jedan nijansi H-alfa linije. I vidimo zapravo da prvi rezultati okvir slični, znači bit će nešto iskalibrirano da je sada dobro, ali treba i dalje raditi. Ovo je samo jedna antena, pa je zato rezolucija nije još neka. Što ćemo vidjeti slike
ovo je više antena, ali ništa nam ne govori. Vidimo na sljedeće. Kad su koristili 30 antena i usmjerili na samo jedan mali komadić sunca, dobili smo ovo. Sad tu vidimo, još ne znamo. Još traju kalibracije i slaganje svih tih podataka sa svih antena, ali je jako dobro što kad usporedimo to u drugom dijelu spektra, vidimo da ima neke sličnih struktura, dakle, bit će da smo na dobrom putu prilagođavanja. Tek kad prilagodimo antene da rade kako treba, onda se možemo baviti znanošću i interpretirati ove slike vremena. Sad ćemo samo proći kroz par slika što je ekipa uspjela tamo govori na Atacami da vidite kako to izgleda život. Kažem, Roman koji je Hrvatska, Roman Braša iz Zagreba, da je krajolik kao na Marsu, da nije nikad tako nešto vidio. Možemo sam dalje. Ovo su kućice gdje žive znanstvenici koji borave tamo. Ovo je, pošto je to na velikoj visini, imate UV zračenje do stoja. Imate ovako mjerače UV zraka. I znate kad je opasno, kad nije po ovim ledicama. Tako da se sklanjate sa sunce. Može dalje. Planiraju se i su krasne, a još je ovaj sve izgrađen. Ovo je na 3.500 metara prvi njihov centar, gdje se većina znanstvenika radi, detke koji ide gore na anteni rade pre nezgodno i opasno, što je rijedak zrak. Ovo kad su bili to u vrijeme Božića, znači kod nas zima, a tamo je ljeto. Alma se nalazi točno na 23. južnoj paraleli. Što znači da je tada sunce bilo točno iznad glave. I onda je vam prvo, nema svoja sjena, ta sjena vam je točno ispod vas. Nemate uopće sjena. Evo dobijete kisik za, ako ostanete bez kisika, imate kisik u boci za emergency. Znači, hitno trebate, onda imate ovakve boce. Svako to dobije tamo. Ima još nešto u boci. Vjerovatno. Ovima ne treba kisik, ovi živi tamo dana bez problema. Gdje su to jame, ne znam? Šta je poznata jama? Inače, taj dio je jedan od najsuših dijelova na zemaljskoj kugli, ali zanimljivo ima poplava. Da, čak mislim da su nedavno imali neku poplavu da kaže kad se snijeg topi sa vrhova planina, onda samo dođe i pomete se. I da je čak cestu uništila za koju prigodnu prema antenama. Inače, ovo su slike od mog šefa u Češkoj koji je bio. Evo ovdje vidimo te antene, može vratiti. Na kojem području je to pustinski kraj, stvarno se nalazi. To su te antene, ogromne su. Rađene su jedne u Americi, jedne u Japanu, detektori su evropski. I to je sve ovo vrhunska tehnika danas. Moj šef i Amerikanac. Ovo je dežurstvo. Znači imate uvijek dežurnog astronoma. Tamo je Alma non stop u pogonu. I onda imate iznad cijelo svjetlo, to je uvijek je negdje dan, uvijek je negdje noć, svako non stop koristi. Tako da imate dežurstvo non stop. Ovo su vozila koja se koriste za prevoz antena s jedne pozicije na drugu. Znači, kad rade jednu konfiguraciju, onda to drži za mjesec, dva, onda rade drugu konfiguraciju, onda koriste ovo vozilo. Mislim da su i u Italiji rađene. To je ta ekipa, vesela. Isto da antena. Samo
još možda na kraju se pitate 4 milijarde eura za neke antene na 5000 metara. Se to isplati ikom, zašto toliko novaca nešto da vidimo sunce koje još ne znamo interpretirati kao pažnje. Ja sam se to pitao sam druge ljude kad sam bio u Münchenu i odgovor je zapravo vrlo zanimljiv. Svo to znanje, ulaganje u ovu tehniku se preljeva poslije u industriju, dobici su više struke. Možda bi se naši trebali gledati na nešto slično. Tako da nije ovo samo opažanje se zapravo je industrija, kasnije tehnika, to se preljeva u sve grane. Ovi detektori za zračenja kasnije postaju neki mobiteli, tako, svakodnevno. Hvala. Opis si nešto zaslužio. Slušaj, ako ima pitanja. Ako nema, znači da sam stavio. Nije niko zastavio. Jer čuva to neka vojska? Ne, zapravo ima ovaj, kad se ide autobusom na sam objekt, ima popis ljudi, svako se zna gdje je, ko je, šta je, to ima, da. A i mislim da ima ta cesta koja je izgrađena do samih objekata. Ne znam, točno nisam bio tamo, samo znam pričam, a nadam se da ću ići u sljedećoj kampanji ove godine. Kraj Bože, da mi ovdje vratimo. Pa ću vam moći točno reći. Su uvijek svi teleskopi u jednoj konfiguraciji, ali moguće da dvije konfiguracije rade paralelno? To upravo, inače je bilo za jednu konfiguraciju, a sad će biti moguće baš to. Ako neko treba opažati samo s malom rezolucijom, da se jedan dio antena koristi za taj objekt, a da drugi opaža nešto drugo. Preskup je uređaj da bi stavio prazno. Odmah gledaju kako iskoristiti sve moguće. Pa to on je sad već u pogonu. Da. Nastavnici već naručuju se projekte. I što je najbolje, ne moraju znanstvenici, može bilo ko. Bilo ko može ko zna šta želi da kaže, kako imate softverski alat s kojim pripremate svoje opažanje, imate polja koje ispunite opis, znači želi informatičanice, to je to na svemu. Onda morate reći zašto. To je, nadam se, to je to. Da morate postaviti konfiguraciju. Znači, u tom dijelu spektra, s tim pojačanjem u taj dio pozicionirati antene, ali sve vam to pomaže taj software. Plus, imate, ako ste vidjeli onu mrežu centara po Evropi, možete se obratiti za pomoć. Svi će vam izaći u susret i uopće ne morate biti znanstveni. Ako imate pitanje, oni će vam rado odgovoriti. Na kraju svi ti, tako da vam prepoznali, Prijedlog. Znači, znanstveni taj prijedlog promatranja, idu na ocjenjivanje. I uzimaju se, obično ima tih prijedloga puno više nego što se može opažati u jednoj godini. Onda oni selektiraju samo najbolje i to furaju. Mogu ja nešto pitati, ja sam iz ovog područja i možda neću precizirati ovaj pitanje, ali razumijem što ne. Sve slike su odraz svjetlosti. Svjetlost ima svoje vrijeme putovanja. Koji je odmak vremenski da mi te slike vidimo sa sunca, recimo na zemlji, ovdje zovu? Sa sunca nam je neke oko 8 minuta. 8,5 minuta. I da, to ste dobro primijetili. Što mi i kad gledamo ovako, mi vidimo sunce kako je bilo prije 8 minuta. Da. A ovo udarenije zvijezde još i mnogo. Da. Inače, tu ima puno finesa.
taj teleskop se obično znači, promatra u jednoj frekvenciji, kao vi kad vi na radio znači, imate jednu frekvenciju i jednu stanicu. Međutim, na Suncu je još nezgodno što se te objekti gibaju i prema nama od nas, da imate takozvani Dopplerov efekt, koji je promjena frekvencije. Znači, ono šefa, kad vi morate nekako i to kompenzirati. Ima puno tih stvari ispod koje su već riješene, neke još treba riješiti. Možeš malo reći što radiš ti u tom svojom? Držim prezentacije. Pa ništa, ja sam tek nedavno, prije 6-5 mjeseci upao u taj tim. I moja zadaća u ovom dijelu je sad oko prilagodbe softvera da korisnici mogu opažati Sunce. Znači, taj softver isto za dijelu prijedloga što se želi promatrati, to nije bio prilagođen za Sunce. Sad treba definirati taj dio, znači koordinate na Suncu, koji objekti, koji su podešenja za sam sustav, tehničke karakteristike, manje znanstvene, nego više tehničke dio. Ima još možda nekih relacija koji su bili u tom projektu? Ima, ne ovako direktno, znači roman koji se vidio ne znam da možeš. Evo, ovo je Roman Brajša sa Hvarskog observatorija. Da, on je iz Hrvatske, ima ih u Njemačkoj, u sjedištu tog Evropske južnog observatorija. Ima dosta naših, a ima zapravo i oni, kad sam bio u Münchenu, svi koji su nosili catering su bili naši, čuvari su bili naši. Ključne pozicije. Da. A ima i dosta naših istraživača, da. Iako nismo službeno dio, još nismo ušli u taj Evropski južni observatorij, tu organizaciju, jer se isto plaća članarina i treba se, ne može se učiti, slično kao i NATO i slično. Interesno nam govoriš. A jel možemo mi onda isto sudjelovati u istraživačnici? Da, bilo. Kako znači? Da, bilo. Ako imaš dobar predlog, ne moraš... Iz država koje su članice? Ne. Dakle, države članice, one su svako financirali i ovaj tim ima pravo na prva promatranja, jer oni razvijaju, pa onda imaju godinu dana pravo na prve rezultate. Ali kasnije je slobodno svima, svako iz cijelog svijeta. Još? Zahvaljujem se Ivici posebno na ovakvom širokom pregledu i upoznavanju zapravo njegovog radnog mjesta, što smo konačno saznali što je. Zahvaljujem se i vama na ovoj posjeti. Nadam se da se vidimo na nekim sljedećim našim predavanjima. Hvala.